Evo, dobro jutro svima. Pred vama nije Mesija, pred vama je ovaj magarac. Ako sam išao od onih stvari, ja sam zbilja magarac. Ja ne znam da li je ovo neka šala ili sve, to meni već onako malo čudno zvuči, ali dobro. Ovako, ja bi prvo samo prije svojeg klasičnog početka ili nekakvih klasičnih početaka rekao nekoliko stvari. Prvo, meni je uvijek ugodno kod ovih domaćina. Ne znam da li vi imate iskustava sa ovom agencijom. Agencija za mobilnost je zbilja jedna posebna agencija. Kao što ste mogli vidjeti iz ovog izlaganja, radi se o modernoj, mladoj agenciji, agenciji puno entuzijazma, odgovornoj agenciji. Stoga zbilja, ako ikakvu preporuku imam od svih agencija u Republici Hrvatskoj s kojim treba raditi, ne samo u obrazovanju, to je Agencija za mobilnost. Inače, ona je za mobilnost, zato govorilo se tu o nekakvim ovim prijevozima i tako, ako vam treba neki premještaj, namještaj i tako dalje, onda nazovite samo Antoniju i druge djelatnike agencije, oni će vam organizirati jeftino iz IKEA, od IKEA jeftinije nego što imaju i tako dalje. E sad, što se tiče ovoga agencije za mobilnost, ona vam ima novce. Znači, to je druga stvar. Ona ima novce, ja novaca nemam. To se može vidjeti. Ja novce nemam, ja zapravo imam ideje. E sad, svako tko je čitao bilo kakvu pametniju literaturu i tko je zapravo iskusni u životu, treba se jako, jako paziti. Ljudi koji imaju ideje, a bez novaca su. Stoga se zapravo molio da se pazite ovoga što ću vam reći kasnije. E sad, nekoliko samo stvari prije same prezentacije. Prvo, nešto bih htio reći o samoj ideji mobilnosti. I to vrlo osobno. Znači, za mene je ideja mobilnosti zapravo ključna ideja uopće za razvoj, za osobni razvoj i za socijalni razvoj, društveni razvoj. Za pojam građanstva, ako hoćete. Mobilnost kao element gdje čovjek odlazi, upoznaje drugo, obogaćuje se i onda se vraća i obogaćuje svoju okolinu, mi se čini zapravo ključno. Cijeli moj život i obrazovni put je zapravo bio obilježen mobilnošću. Ja sam srednju školu završio u Sjedinjenim Američkim Državama, pa sam se vratio ovdje, pa sam upisao fakultet. Prije toga sam ovdje išao u klasičnu gimnaziju. Nakon toga sam, nakon studija ovdje, otišao u Veliku Britaniju na magisterij, pa u Veliku Britaniju na doktorat, pa sam se vratio ovdje. Svi ti pokreti, svi ti pomaci, oni su obilježili mene kao osobu, ali imam osjećaj da su zapravo upravo ovako, kao što je bilo rečeno, zapravo i obogatili mjesto na kojem živim i na kojem ću živjeti, a to je zapravo moja domovina, to je Hrvatska. Stoga zapravo bilo kakva interakcija, bilo kakva mobilnost, bilo kakva upoznavanja, dovođenje ljudi ovdje naročito, služi zapravo razvoju ovog društva i ovog odgojno-obrazovnog sustava. E sad, za sam kraj htio bih vam još samo jednu stvar reći. Ovo što ćete vidjeti ovdje, to vam može služiti kao podloga i volio bih zapravo da vam služi kao podloga za vaše projektne prijedloge. Dakle, sve ovdje što se kaže može biti iskorišteno kao dio vašeg projektnog prijedloga i zapravo ukoliko bi to bilo u tom sklopu, to bi uvelike obogatilo zapravo taj odgojno-obrazovni sustav i ovo što mi radimo. E sad, to što mi radimo, evo, sada ću ja u sljedećih, nadam se, 40 minuta, ne duže, izložiti što mi to radimo i gdje zapravo vidim poveznicu za vas, a nakon toga ću ostaviti prostor vama da pitate što god vas zanima u vezi toga. Ovako, o Hrvatskoj se svašta misli, ne? Hrvatska obično se portretira na sljedeći način. Hrvatska je, recimo, jedno vrijeme bila mala zemlja za veliki odmor. Pa je nakon toga Hrvatska bila Mediteran kakav je nekada bio. Sada je Hrvatska, ne znam da li znate, sada je Hrvatska puna života. Ne, to je slogan Hrvatske turističke zajednice trenutno. Hrvatska puna života. Ne znam koji vas se od ovih najviše sviđa, ali ovaj trenutno je. Za mene, kada gledam vijesti, kada gledam sve što se zbiva oko nas, ja mislim da je Hrvatska trenutno zemlja reformi. E sad, jedina reforma koja se trenutno provodi, od svih reformi koje su po naslovnicama novina koje ovdje vidite i tako dalje, jedina reforma koja se trenutno provodi je cjelovita kurikularna reforma. Ovih magaraca, ako hoćete, ljudi koji izgledaju ne znam kako, koji se ne prikazuju kako ih drugi prikazuju, tih reformatora, vjerujte mi, nema puno. Zadnji put kad sam bio u društvu hrvatskih reformatora, to vam je tu iznad Harmice, zezam se, nije, ali u tom društvu nije bilo nikoga. Znate, reformu ljudi i političari naročito vole spominjati, ali reformu voditi i živjeti je vrlo, vrlo zahtjevno i teško. Stoga u toj zemlji reformi, ova jedina reforma koja se provodi je sljedeća. Reforma školstva. Reforma školstva, popularno nazvana, kao što možete vidjeti ovdje, je opasna za budućnost. Ja vas molim, tako molim svaki puta kada vidim nekoga, ja vas molim da nakon ovih 40 minuta, ako smatrate da je ta reforma opasna za budućnost ove zemlje, da je odmah prekinete. E sad, ovo je naslovnica portala Slobodne Dalmacije prije nekoliko, to je prije par tjedana.
to je zbilja, mislim, to nije izmišljeno, to je tako. Molim vas da ove gore ideje ne koristite za svoje projektne predloge. Recimo da osnovna škola Brodarica nema projekta punjenja apartmana izvan sezone. Da recimo u školi tu gore negdje u Zagorju nema projekt koji bi legalizirao objekt pored škole. Da se niko ne zeza s ovim kako pobijediti pušenje kod učenika ili bučno hrkanje kod nastavnika, ravnatelja, ravnateljice, vrtića i tako dalje. A ove druge stvari, ove proste neću ni spominjati, tu možete vidjeti, ne? Da je projekt koji je takav da je on bolji od Viagre ili da je nekakvi dodatni 5 cm tome. Nemojte to stavljati u projektne predloge, siguran sam da agencija za mobilnost neće to honorirati. Ali neke druge stvari unutar reforme hoće. Neke druge stvari unutar reforme hoće. E sad, šta je ta reforma? Ja ću to ukratko reći šta je reforma. Onda ću vam reći nešto o prvim rješenjima. Dakle, to su stvari na koje se vi možete nadovezati već sada. Ja se nadam vrlo skoro. Te potom nešto o kurikulumima, jer smatram da bi i nama koristilo zapravo iskustva izvana, iskustva drugih u izradi kurikuluma, u izvođenju kurikuluma, u izvođenju nekih elemenata koje kurikularna reforma zapravo obuhvaća. I na kraju ću zapravo završiti sa jednim klasičnim pozivom, a to je pozivom da se zapravo ta reforma održi. E sad, ta cjelovitost reforme, zašto se ona zove cjelovita, zašto se zove kurikularna, zašto se zove reforma? Mnogi od vas su imali prilike slušati izlaganja i mene i mojih kolega koji rade na reformi, ali ja ću zapravo za one koji nisu imali prilike samo kratko reći o čemu se to radi. Strategija znanosti, obrazovanja i tehnologije je pokrenuta, odnosno rad na njoj je krenut 2013. godine. Ona je u Hrvatskom saboru izglasana 2014. godine u studenom. Niti jedan bez glasa protiv, s tim da je glavna opozicijska stranka u tom trenutku, Hrvatska demokratska zajednica, bila suzdržana u vezi strategije. Da je bilo više pameti i mudrosti od strane tadašnje vladajuće koalicije, ta strategija bi bila puno ranije u saborskim klupama. A da je bilo više zrelosti i želje za konsenzusom od opozicijske stranke, bila bi usvojena jednoglasno, bez suzdržanih glasova. Međutim, od tog studenog 2014. mi smo imenovani kao ekspertna radna skupina u prosincu 2015. godine zapravo raspisan poziv, a počinjemo s radom tek 1. veljače 2015. godine. Mi dakle radimo tek 9 mjeseci. U tih 9 mjeseci svi smo izabrani po javnom pozivu, od mene nadalje, do svih članova stručnih radnih skupina i u ovom trenutku u reformi radi 50 stručnih radnih skupina. 50 stručnih radnih skupina. O njima ću nešto kasnije reći. Uključeno je preko 430 osoba iz svih dijelova života, iz svih dijelova zemlje, iz svih dijelova sustava. Međutim, ta strategija predviđa dvije ključne promjene. Jedna je strukturna promjena. Strukturna promjena se odnosi na produljenje do visokoškolskog obrazovanja sa postojećih 11 i 12 godina na 12 i 13 godina. Na način da se produljuje osnovna škola sa 8 na 9 godina. Pri čemu prvih 5 razreda te devetogodišnje škole je razredna nastava, a 4 su predmetne i postaje trajanje srednje škole. Način na koji se to ostvaruje da se djeca pola godine ranije upisuju u školu. Ne cijelu godinu ranije, nego pola godine ranije. Dakle, sa navršenom 6. godinom do 1.9. kao provizornog početka školske godine upisuju se u školu. U prosjeku to bi značilo da se djeca upisuju u školu sa 6,5 godina života. Mnogi od vas su upisani sa 6 godina u školu. Znači, radi se o najblažem pomaku prema dolje, koji ne bi trebao imati reperkusije, znam da su mnogi od vas ovdje iz sustava ranog i predškolskog odgoja obrazovanja, koji ne bi trebao imati značajnu reperkusiju na vas, znači da vam se oduzima generacija djece. Što više, vi ćete se vjerojatno moći posvetiti mlađim generacijama, znači onima koji tek ulaze u sustav ranog i predškolskog odgoja obrazovanja. Stoga zapravo to nije na neki način ugrožavanje ničijeg prostora. Osim te strukturne promjene, predviđena je kurikularna promjena. Kurikularna promjena se često zapravo u javnosti poistovjećuje sa izradom nekakvog papira, dokumenta. Međutim, kurikularna reforma nikada nije ni mišljena, niti jest izrada kao izrada kurikularnih dokumenata. Ona zapravo da bi uspjela uključuje sljedeće. To je sustav vrednovanja, ocjenjivanja, izvješćivanja, dakle novi sustav vrednovanja, ocjenjivanja, izvješćivanja. Odmah razmišljajte o svojim projektima, o onome što želite zapravo vidjeti kod nekoga drugoga, ako hoćete, ili što hoćete pokazati kod sebe da se to radi. Znači, sustav vrednovanja, ocjenjivanja, izvješćivanja u svim dijelovima sustava, od ranog i predškolskog do svih oblika srednjoškolskog obrazovanja. Potom izrada priručnika, udžbenika, pomoćnih nastavnih sredstava, digitalnih sadržaja, otvorenih digitalnih sadržaja. I ono što je tu drugo, što smatram ključnim i zato i ovdje zapravo imam potrebu precizno i pažljivo govoriti, to je osposobljavanje odgojno-obrazovnih radnika. Ja tu vidim i zapravo djelatnost Agencije za mobilnost kao upravo to. To osposobljavanje odgojno-obrazovnih radnika, taj drugi element, on je ključan. Bez njega će ova reforma i svaka druga propasti. Znači, ovu reformu, ako nema ovoga tu,
tko god sastavio tu vladu i ako će ona ikada biti sastavljena, tko god da sastavio tu vladu, ako želi nastaviti nešto u obrazovanju, treba staviti veliki naglasak upravo na ovo. To je osposobljavanje odgojno-obrazovnih radnika. Do tog trenutka, znači do trenutka devetogodišnje škole, po novim kurikularnim dokumentima, sa novim udžbenicima, sa novim sustavom vrednovanja, ocjenjivanja i izvješćivanja i sa osposobljenim odgojno-obrazovnim radnicima, proći će između 10 do 15 godina. 10 do 15 godina. Od tog početka, a to je ova dionica A, o njoj ću nešto kasnije govoriti, na kojoj se i vi nadovezujete, do dionice F. Dionica F je devetogodišnja škola, dakle 13-godišnja, odnosno 12-godišnja škola prije fakulteta. Do tog trenutka, kao što sam rekao, treba 10 do 15 godina precisnih, složnih godina. Godina u kojima zapravo ljudi žive tu promjenu i na neki način ulažu sve da bi ta promjena zapravo uspjela. Ono što mi trenutno radimo je dionica A. Ona se tiče postojeće škole. Dakle, postojećeg vrtića, postojeće osmogodišnje škole i postojeće četvrogodišnje, odnosno trogodišnje škole na srednjoškolskoj razini. U toj dionici A naš fokus uistinu jest na izradi kurikularnih dokumenata i na izradi sustava vrednovanja, ocjenjivanja i izvješćivanja. Kratko o kurikulumu, samo da znate što je kurikulum. O kurikulumu se u Hrvatskoj puno govori, najčešće nestručno i zapravo krivo. Češće se govori kako se on zove nego što on zapravo jest. Kurikulum je jedan osmišljen, sustavan i skladno uređen način reguliranja i planiranja odgojno-obrazovnog procesa. Najlakše ga je shvatiti kao put. Put mlade osobe ili djeteta od kad uđe u jaslice, ako hoćete, od kad ga roditelji dovedu u jaslice, do trenutka kada napusti bilo koju gimnaziju ili strukovnu školu. Taj put mlade osobe, to je sve ono što ga na tom zapravo putu, s čim se susreće i s čime ga zapravo društvo okružuje. To su dakle sadržaj učenja, ishodi učenja, iskustva učenja, načini grupiranja, načini vrednovanja, ocjenjivanja, izvješćivanja. To se odnosi na njegov put kroz cjelokupnu vertikalu, ali to se odnosi i na poučavanje u određenom predmetu. To bi značilo da je taj put ujedno i ono što u osnovnoj školi mlada osoba, učenik, iskusi kada počne učiti hrvatski jezik ili matematiku u prvom razredu osnovne škole, do trenutka na kraju osmog razreda, kada zapravo napušta tu školu. To vam je kurikulum. Kurikulum se odnosi dakle na sadržaje, na iskustva, na načine učenja i poučavanja i na načine vrednovanja, ocjenjivanja i izvješćivanja. E sad, ono na čemu mi inzistiramo i što bi zapravo trebao biti sukus vaših djelatnosti su sljedeći. Ti kurikulumi na svim razinama bi trebali biti takvi da su uravnoteženi, da su različita odgojno-obrazovna područja ravnomjerno zastupljena. Nadalje, on bi trebao biti odgovarajuće širine i dubine. U Hrvatskoj su ti kurikulumi naročito na srednjoškolskoj razini, naročito na gimnazijskoj razini. Široki, znate koliko je, ja često volim reći koliko je more široko jadransko, a niti nokat duboki. Nadalje, ti kurikulumi bi trebali biti koherentni, pa onda recimo unutar jedne zgrade, to je osnovna škola u kojoj radite, da su razredna nastava i predmetna nastava povezani, da su očekivanja u određenom predmetu zapravo jedinstvena i jednoznačna, da se zapravo surađuje na tim očekivanjima, na tim iskustvima učenja mlade osobe, a ne da kad dođu kod vas koji ste iz predmetne nastave, recimo predmeta matematika, znate, pa kad dođu i kažu, prvo što možete reći ili što neki od vaših kolega kažu, čujte, vas u prva četiri razreda ništa nisu naučili. Učiteljice razne nastave ništa ne uče matematiku ili hrvatski jezik. Razlog za to je zapravo što je taj kurikulum nekoherentan. On nije povezan. Nadalje, on nije niti relevantan. Nije koristan učenicima. Nije koristan niti društvu, ako hoćete. Nije koristan gospodarstvu, visokoškolskoj zajednici. A nije ni ono što bi zapravo trebao biti. Nije ni zanimljiv. Postoje, znate, u ovom gradu, ovaj grad je super, ima zbilja označaja svjetske metropole. Znate, imate ovdje mjesta, ja ih točno znam, to su vam radijusi visokoznanstvene, visokoškolske moći. Znate, u glavama tih ljudi je ideja da bi zapravo kurikulum ne treba biti zanimljiv. Da kurikulum, znate, da prava akademska disciplina je takva da ona, čak imate ideju da ne može biti zanimljiva. Znate, nema šta biti u određenoj disciplini zanimljivo. To je u potpunosti krivo. Svaki kurikulum bi trebao biti takav da privlači onoga ko uči, a to je mlada osoba, jer je to jedini motivacijska osnova koja ga zadržava u tome da on to nešto uči. U svim kurikularnim rješenjima, u cijeloj reformi, mi zauzimamo sljedeće elemente. To je usmjerenje ka ishodima, znači vidjet ćete kasnije, jasno su definirani ishodi u svim kurikulumima, i usmjerenje ka otvorenosti. E sad, ta otvorenost, o njoj je Antonija govorila. Znate, otvorenost znači sljedeće. Vi ćete kao nastavnici ili kao ravnatelji dobiti slobodu. Dobit ćete slobodu, recimo, organizirati odgojno-obrazovni proces na način na koji vi to smatrate da je dobro.
Dobit ćete slobodu da, da određene ishode metodički ispunite na način na koji vi to želite, sa sadržajima na koji vi smatrate da je to primjereno. Ta sloboda je nešto za čime ljudi zapravo žude. Cijelo vrijeme traže slobodu. Međutim, jednom kad je dobiju, ne znaju što bi s njom. Na ovim prostorima naročito. Vidjet ćete u vašim projektima, doći ćete u zemlje u kojima je sloboda, ne da se, sloboda je neupitna u tim zemljama. Znate, niti jedan nastavnik tu slobodu u ostvarenju ishoda smatra svojim najvećom vrijednošću. Na ovim prostorima mi dalje zapravo robujemo nekakvim, znate, strukturama koje su povijesne. To su strukture bivšeg socijalističkog sustava u jednom dijelu, nekih njegovih negativnih dijelova, pa dalje Austro-Ugarske prije toga, ako hoćete. To su vrlo čvrste, vrlo krute strukture. Vrlo, znate, sve mora biti jako propisano. Međutim, ovdje mi zauzivamo stav da je zapravo jedini način da oslobodite, da date autoritet, da date, ako hoćete, povratite vjeru u nastavničku profesiju, u odgojno-obrazovni sustav, je da im se da autonomija, da se da sloboda. Jer bez te slobode niti visokoškolska zajednica ne bi bila takva kakva jest. Pa tamo nitko ne propituje zašto je ta autonomija prisutna u toj mjeri u kojoj je. E dobro. Ok. Set ti kurikularni dokumenti na koje se nadovezujete, to vam je između ostaloga važno. Oni kreću od okvira nacionalnog kurikuluma. Taj okvir nacionalnog kurikuluma je vezan za nacionalne kurikulume za pojedine razine i vrste obrazovanja. Od ranog i predškolskog odgoja obrazovanja do sve tri razine srednjoškolskog obrazovanja. One su pak, to je za vas vrlo važno sada, povezane sa područjima kurikuluma. U cjelovitoj kurikularnoj reformi postoji 7 područja kurikuluma. Ona su preuzeta poštivajući kontinuitet politike iz nacionalnog okvirnog kurikuluma. Znači, to su onih 7 iz nacionalnog okvirnog kurikuluma. Te se definira 7 međupredmetnih tema, kurikuluma međupredmetnih tema. Nakon toga izrađuju se predmetni kurikulumi i kurikulumi za stjecanje kvalifikacija u redovnom sustavu strukovnog i umjetničkog obrazovanja. Osim toga, kao materijal koji također može biti dio vaših prijave, formuliraju se tri okvira. Ona su vrlo važna. Prvi je okvir za vrednovanje procesa i ishoda učenja u odgojno-obrazovnom sustavu Republike Hrvatske. On se dakle veže uz vrednovanja, ocjenjivanja i izvješćivanja. Vrlo bi zanimljivo bilo i za vas bi bilo vrlo znakovito, recimo, vidjeti kako se u drugim zemljama izvješćuje o postignuću učenika. To bi za nas kao voditelje reforme bilo vrlo značajno. Mi naravno to znamo ovako i znamo kroz svoje kontakte, ali bi bilo vrlo značajno vidjeti da li se zapravo neki modeli izvješćivanja koji se primjenjuju u različitim zemljama Europske unije, od Austrije, Slovenije do, znate, Irske, Španjolske i tako dalje, da li su oni zapravo u Hrvatskoj primjenjivi i na koji način. Drugi okvir koji je također vrlo važan je okvir za prilagodbu i poticanje iskustava učenja te vrednovanja postignuća učenika s teškoćama i isti takav okvir za darovite učenike. Tu je također za vas ogroman prostor da vidite zapravo i da se upoznate s onim što se ovdje planira, da upoznate druge, ali da se upoznate što je u drugim zemljama. Ta dva elementa, odnosno ta dva dijela populacije, učenici s poteškoćama i daroviti učenici, su u Hrvatskoj zapravo u potpunosti zanemareni. Ja volim reći zapravo da smo kao društvo fokusirani na ovu gospođu, evo prostite, na vas gospođu tu u sredini dvorane, u sredini, znate, između ovog prolaza. Ta osoba, a u učionici ili u grupi, vrtičkoj grupi, ta osoba u sredini grupe ili u sredini razreda, ta prosječna osoba, ona zapravo ne postoji. Znate, ona ne postoji. Mi svi mislimo da postoji, njoj poučavamo, prema njoj se mjerimo, vrednujemo, kriterijski određujemo što tko zna prema njoj, međutim, ona ne postoji. Stoga se po prvi puta sustavno određuju rješenja za te dvije skupine učenika. Ja ću reći samo neka od njih, sada prije ovog drugog dijela. Što se tiče darovitih učenika, predviđa se sljedeće. Predviđaju se zapravo tri elementa. To je prilagodba sadržaja. Drugim riječima, ako imate darovitog učenika u razredu, omogućuje se nastavniku da ishode učenja prilagodi toj specifičnoj kvaliteti, odnosno talentu, koje darovitosti koje mlada osoba ima. Nadalje, to je prilagodba tempa na način da ne samo da mlada osoba akcelerira iz razreda u razred, nego da mu se omogući akceleracija u pojedinoj domeni, odnosno predmetu. Drugim riječima, učenik je učenik i dalje 6. razreda ili 2. razreda gimnazije, u redu, ali matematiku sluša sa onim iz 8. ili iz 4. razreda gimnazije. Na taj način on ostaje socijalno u svojoj okruženju, emocionalno i socijalno ostaje utežen tamo gdje bi trebao biti, ali njegov domenski talent, njegova sposobnost se zapravo razvija, nju poštujete i nju kao društvo zapravo razvijate. Nadalje, tu je prilagodba okruženja da se za darovite učenike osiguraju alternativni oblici
poučavanja. Vidjet ćete ih u drugim zemljama na način da se učenici vežu uz mentore, da se vežu uz znanstveno-istraživačke grupe, uz grupe na fakultetima, da ga zapravo u ekstremnim slučajevima, Hrvatska i dalje ima takve pojedince, ali ih nedovoljno prepoznaje, da ih ako hoćete izdvoje iz tog okruženja školskog i uključe u neko drugo okruženje. E sad, samo da odmah bude jasno, također darovitost se ovdje ne predmnijeva samo kao kognitivna darovitost. Kao nešto, ja sam psiholog, kao nešto što psiholozi zapravo mjere testom inteligencije. Ovdje se zapravo darovitost gleda kroz tri elementa. To su produkti. Produkti su ono što neko naslika, znate, što neko izmuzicira. Kao procesi, u redu, kao produkti, kao procesi i kao sposobnosti. Sposobnost može biti recimo atletska, motorička sposobnost. I to su darovita i talentirana djeca. Stoga se ovdje u tom okviru zapravo zadaje to za cjelokupni sustav. Iskoristite to, ako imate takvu djecu, iskoristite to u svojim prijavama. E sad, ja neću duljiti u puno okviru, ja ću samo ovoga puta izreći neke osnovne elemente o tom okviru. Okvir kreće od vizije neke mlade osobe nakon 12 godina ili 11 godina obrazovanja. U pozadini nje su vrijednosti, te vrijednosti su povezane sa generičkim kompetencijama, a generičke se kompetencije onda vežu uz pojedina područja razvoja djeteta u vrtiću, potom odgojno-obrazovna područja u osnovnoj školi i u gimnaziji i u dijelu strukovnog obrazovanja, te strukovna područja, odnosno sektore, podsektore u strukovnom obrazovanju. U Hrvatskoj se ona manifestiraju kroz predmete, međupredmetne teme i module, a sve zaokružuje set načela. To su načela organizacije, načela učenja i poučavanja i načela vrednovanja, ocjenjivanja i izvješćivanja. E sad ta vizija, ja je često spominjem, ovdje ću je malo drugačije izreći nego inače. Ta vizija, kakva bi ta mlada osoba trebala biti nakon 12 godina? Ona bi trebala biti ono što ona jest, a okruženje bi joj trebalo osigurati takve uvjete da se ona može u to razviti. Kakva je ta osoba? To je osoba koja u najboljoj mjeri i u punoj mjeri ostvaruje svoje različite potencijale. Znate, svako od nas ovdje ima neku specifičnu sposobnost, ali sustav to ne prepoznaje. Dalje, to su osobe koje su osposobljene za nastavak obrazovanja, za cjeloživotno učenje, ali i za rad. Potom osobe čiji odnos prema drugima počiva na uvažavanju dobrobiti drugih. Te potom osobe koje aktivno i odgovorno sudjeluju u zajednici i na kraju osobe koje su zdrave i koje žive zdrave živote. U pozadini takve vizije, te vizije mlade osobe nakon 12 godina, su sljedeće vrijednosti. Prve četiri su preuzete iz nacionalnog okvirnog kurikuluma. One su znanje nasuprot općem neznanju, znanje nasuprot bahatosti, prepisivanje u školi, prepisivanju diploma, prepisivanju znanstvenih radova, magistarskih radova. Identitet, da osoba zna da iz ovog grada, da je iz Zagreba, da zna da je iz Hrvatske, da zna da je građanin Europe i da zna da je građanin svijeta i da je sposoban pomiriti te različite identitete. Odgovornost nasuprot neodgovornosti, neispunjavanju obećanja, laganju ako hoćete. Potom solidarnost, na način da zapravo osoba zna da u ovom dijelu grada, ako ste iz ovog dijela grada, oni koji su iz Zagreba znaju, ili tu malo gore sjevernije, da tamo prema, znate, jugoistoku, ili ako hoćete s druge strane i jugozapadu, postoje dijelovi grada, znate, koji više liče na Rio de Janeiro nego na Graz. Znate, na favele Rio de Janeiro nego na Graz. A da ta mlada osoba i da ti nastavnici zapravo i da ti ravnatelji i da mi svi znamo da to postoji. Solidarnost, znate, da na način da se trenutno političke elite, predstavnici političkih stranaka, ako hoćete i predsjednici političkih stranaka, da su svjesni da na rubovima ove zemlje postoje ljudi koji traže bolje sutra. Ti ljudi jesu muslimani, ti ljudi jesu većinom druge vjere, međutim oni su ljudi i prema njima treba biti solidaran. Da su svjesni isto tako i mlade osobe i ti ljudi i političari. Da su prije 25 godina ljudi sa ovih prostora također trebali solidarnost drugih ljudi na granicama drugih zemalja. A prije 70 godina da su ljudi sa ovih prostora na brodovima išli u arapske zemlje i visili sa brodova tražeći utočište i solidarnost. Pa ti političari, takvi ljudi, ali oni u školama, da su prije svega ljudi. Nadalje. Integritet nasuprot licemjerju, općem licemjerju. Licemjerju u znanstvenoj zajednici, u školskoj zajednici, na Kaptolu. Općem licemjerju na političkim strukturama, na Markovom trgu. Prekrasno imati ovo i prekrasno imati ovaj konferenciju u hotelu Dubrovnik, onda samo ovak pokazuješ. Imaš u kazališnim krugovima, ne znaš, samo vrtiš okolo, ne znaš uopće gdje ne bine. Ok. Znači, integritet nasuprot općem licemjeru. Znate, integritet da mlada osoba kad nešto govori da je spremna argumentirano zastupati mišljenje čak i u situaciji kad to za nju nije oportuno ili korisno. Nadalje,
poštivanje, da poštuješ samoga sebe, da bi poštivao drugoga i drugačijega. Mi kao društvo zapravo ne poštujemo drugačije. U ovoj zemlji je teško biti zapravo pravi vjernik, iskreni katolik. Teško je biti ateist u ovoj zemlji. Teško je biti Srbin. Teško je biti Hrvat. Teško je imati madež. Teško je biti ljevak. Teško, to je društvo koje otežava postojanje. Znate, tu nema one isto, znate, to je s jedne strane i biblijska, s druge strane je zapravo, ako hoćete, i moderna. Znate, da živiš i da pustiš drugoga da živi. Toga nema. Stoga zapravo poštivanje da bi poštivao sebe, da bi mogao poštivati drugoga. I na kraju to je poduzetnost. Da si poduzetan, ne u smislu jeftinom, ovom balkanskom, poduzetničkom. Znate, kupi, prodaj, daj mi sagradi ovo, ja ću tebi ovo i tako dalje. Evo, da si poduzetan kao član e-twinning tima, da si prepoznao priliku da Antonija i društvo ima novce, da si aktivirao svoje potencijale, organizirao u zbornici troje ljudi koji mogu to napraviti, pripremio, znači aktivirao potencijal, pripremio prijavu i preuzeo razuman rizik da ćeš jednog dana završiti u Norveškoj, ne u Norveškoj, nego ne znam gdje, i da ćeš upoznati ljude koji to jako dobro znaju i da ćete svi nakon toga biti sretni. Evo, to je isto također poduzetnost. U pozadini toga su neke generičke kompetencije, ja ću vrlo kratko reći o njima nešto. One se trebaju graditi u sve predmete. U sve predmete i na svim razinama obrazovanja, od vrtića nadalje. Ovi iz vrtića neka razmišljaju o njima iz svoje perspektive, ovi iz gimnazija neka razmišljaju iz svoje perspektive. Ako je neko iz strukovnih škola, također isto tako. To su sljedeći oblici mišljenja, što bi hrvatska škola zapravo trebala razvijati i vrtić. To su kritičko mišljenje, rješavanje problema. Pazite, u svakom predmetu, potom donošenje odluka, metakognicija, znači svijest uopće o kognitivnom procesu, kreativnost i inovativnost, ali ne samo u likovnom, glazbenom, nego kreativnost i inovativnost u kemiji, u tjelesnoj i zdravstvenoj kulturi. Dalje, tu su oblici rada i korištenje alata. Oblici rada su sljedeći, komunikacija i suradnja, a korištenje alata je korištenje jezika, simboličkog jezika, semantičkog jezika, programskog jezika. Potom, informacijska i digitalna pismenost, kroz način u 21. stoljeću, kao nešto vrlo važno zapravo za njihov život, mladih osoba. Tu su elementi osobnog i socijalnog razvoja. To je prije svega elementi, odnosno čimbenici osobnog razvoja i dobrobiti, potom upravljanja obrazovnom i profesionalnom karijerom. I tu bi volio isto da neki od vaših projekata zapravo se vežu uz to, da već u osnovnoj školskoj razini postoje modeli koji zapravo se ugrađuju u same škole, koji vuku k tome da se upravlja obrazovnom i profesionalnom karijerom mlade osobe, ali na srednjoškolskoj razini da ne govorim. Potom osobna i društvena odgovornost, te građanstvo, lokalno, nacionalno i globalno. Ti elementi se kasnije onda vežu uz predmetno određene kompetencije, područno određene kompetencije, o njima ću nešto kasnije reći, i međupredmetno određene kompetencije, odnosno koncepte. U redu. U okviru se definiraju i sljedeći ciklusi. To je također za vas važno, ako ćete pripremati prijave u skladu sa cjelovitom kurikularnom reformom. Odgojno-obrazovni ciklusi se definiraju na sljedeći način. Prvi odgojno-obrazovni ciklus čini predškola i prva dva razreda osnovne škole, kako bi se tranzicija tog puta mlade osobe, taj prelazak iz vrtića u školu zapravo olakšao, kako bi društvo imalo jednoznačna očekivanja. Taj prvi ciklus, predškola i prva dva razreda, ima svoje specifičnosti. U njima se nastava izvodi integrirano. U njima učiteljica zapravo sama određuje što i kada i kako uči sa skupinom učenika koje poučava i s kojima ako hoćete i uči. U tom prvom ciklusu nema brojčanog ocjenjivanja, također kao elementa, i uvode se, kažem, ukida se predmetno, kruti predmetno satni sustav. Drugi ciklus čine treći, četvrti i peti razred, kako bi se prebrodio jaz između razredne i predmetne nastave i zapravo kurikularno zahvatilo planiranje ishoda i na razini škole i na razini sustava u toj vrlo osjetljivoj točci, ne samo u Hrvatskoj, nego i u brojnim svjetskim sustavima, u vrlo osjetljivoj točci gdje se zapravo, premda se radi o jedinstvenom sustavu, često zapravo ta očekivanja urušavaju, dolazi do nesklada očekivanja. Treći ciklus čine šesti, sedmi i osmi razred, gdje se za društvo vrlo značajna raslojavanje, odnosno na neki način uvođenje prirodoslovnih predmeta na tri predmeta javlja. To je također često vrlo problematično za određeni dio učeničke populacije. Na srednjoškolskoj razini u četverogodišnjim programima to su prvi i drugi razred, te treći i četvrti razred. Kada dođe do devetogodišnje škole, ti ciklusi će biti trogodišnji na osnovnoškolskoj razini, a na srednjoškolskoj one će imati ovu pojavnost kakvu imaju i u ovom prijedlogu u dionici A. E sad, samo neke novine na pojedinim razinama sustava. Što se tiče ranog i predškolskog odgoja obrazovanja, ovdje je naglasak na sljedećem. Vrtić ne bi trebao biti škola.
bilo kakav oblik školifikacije vrtića treba izbjegavati i on se u reformi izbjegava. Znači, vrtić nije škola, niti se vrtić školificira. Naglašava se igra kao temelj razvoja u vrtiću, te se cjelovito shvaća osobnost i poštuju različitosti u razvojnim putevima mlade osobe. Znate, u toj dobi, naročito vi koji radite u vrtićima, znate da su zapravo razvojni putevi vrlo osjetljivi. Ako hoćete, i spolno su razvojni putevi osjetljivi. Naročito kasnije, u početnim godinama školovanja. Ako hoćete, opet, bez ikakvog, većina vas je tu naravno dama, znači ne iz muške perspektive, nego znate, često zapravo, znate iz vlastite perspektive vlastnih sinova, oni koji imaju, često su zapravo razvojni putevi dječaka sasvim drugačiji. Stoga bilo kakva, ako hoćete, kruti elementi koji bi tu došli, su zapravo štetni po nama. Mi ovdje zapravo smatramo da se kroz igru treba poštivati razvojna različitost karakteristična i nestabilnost karakteristična za tu dobu. Međutim, ono što je novina u ovom elementu je da se konkretnije određuje predškola kroz nacionalno određena očekivanja u 7 kompetencija koja onda odgovaraju područjima kurikuluma i među predmetnim temama na osnovnoškolskoj razini. To je element povezivanja. Ta područja, vidjet ćete ih vrlo uskoro, znači kroz u sljedećim mjesecima, ta područja su zapravo vezana uz učenje učenja, uz dijete kao istraživača, uz elemente građanstva u vrtiću, znači socijalnog okruženja, osobnog i socijalnog razvoja, ako hoćete tjelesnog, motoričkog razvoja. Znači ona su po prvi puta definirana na nacionalnoj razini. Na osnovnoškolskoj razini novine su još brojnije. Na osnovnoškolskoj razini i na svim drugim razinama plan će biti iskazan godišnje, ne tjedno. Znači plan je iskazan godišnje. Uvodi se fleksibilna satnica u svim razredima. Fleksibilna satnica na način da ako ravnatelji škola i kolektiv u školi odluči da određeni predmet hoće učiti koncentrirano u određenom dijelu godine, da mu je to zapravo omogućeno. Drugim riječima, oni od vas koji recimo predaju bilo koji predmet, ali evo recimo uzet ću one koji imaju najmanji broj sati, glazbenu kulturu, koji predaju glazbenu kulturu, ta će se glazbena kultura moći organizirati u recimo 2 cjeline po 15 sati, odnosno 15 ili 17 sati i 18 sati, ili 3 cjeline koje će imati 10, 10, 15 sati. Razlog za to je zapravo da uđete dublje, odnosno to je onaj omjer širine i dubine, da uđete dublje u određeno područje kako biste zapravo ostvarili ciljeve predmeta. Ciljevi predmeta su zapravo vjerojatno razvoj kreativnosti, razvoj svijesti o glazbi, razvoj zapravo uvažavanja glazbe. Vrlo je teško to ostvariti, znate, u krutom predmetno-satnom sustavu, 45 minuta svakog četvrtka koji onda alternira sa srijedom. Stoga se zapravo ta fleksibilnost uvodi na svim razinama. Također, kao što sam rekao, uvodi se integrirana nastava u prvom ciklusu, ukida se prosjek ocjena na svim razinama. Prosjek ocjena ne znači ništa. Ako je kolegica dobra u matematici, a loša u tjelesnom, ima 5 iz matematike, 2 iz tjelesnog, ona nije 3,5. Ona je odlična u matematici, a loša u tjelesnom. To bi trebalo negdje biti jasno svima. Mislim da je to uprosječnjivanje ocjena, odnosno osoba u ocjenu, vrlo štetno. Također predviđa se produljenje nastavne godine za 2 projektna tjedna. Ta 2 projektna tjedna nisu nastavni tjedni, znači ne radi se o nastavi. Međutim, oni su za školu izrazito važni. Jedan taj tjedan, to je po prvi puta sada ovdje govorim, jedan taj tjedan će biti projektni tjedan koji će biti fiksan. Znači on će biti fiksno određen, vjerojatno u proljeće. Tu će se zapravo ostvarivati međupredmetne teme, međupodručne teme, teme zapravo koje školi trebaju dati određeni ritam. Drugi tjedan će biti iskazan i dozvoljen školi kroz 5 dana koje će moći projektno osmisliti za različite projektne aktivnosti. Time se želi zapravo otvoriti školu ka zajednici, školu ka, znate, okruženju u kojem i živi, i mladim osobama kao onome što zapravo i žive izvan škole. Kao što sam rekao, nema ocjena u prvom ciklusu, uvode se novi kurikulum i o njima ću nešto kasnije reći, i uvodi se hibridno vrednovanje. Što se tiče gimnazijskog obrazovanja, ja znam da su neki od vas ovdje zapravo iz gimnazija. Što se tiče gimnazijskog obrazovanja, kurikulumi i sve ovo što sam bio rekao vrijedi i za gimnaziju. Sve ovo što sam rekao vrijedi za gimnaziju. Međutim, za gimnaziju se u školskoj godini 2020-21, znači za 5 godina, predviđa zapravo uvođenje orijentacije. Predviđa se uvođenje orijentacije. I to na sljedeći način. Da učenik na početku 5. ciklusa, to su oni 3. i 4. razred, da odabire određeni modul, odnosno određene predmete koji su u skladu sa njegovim visokoškolskim odabirima. To je zamišljeno na sljedeći način. Ja ću vrlo kratko vas provesti kroz to. Za sve učenike u svim oblicima gimnazija,
u svim oblicima gimnazija, potrebno je poučavanje u svim područjima. Znači, svi učenici i dalje slušaju sve predmete. U redu. Plan, odnosno satnica, se ne mijenja iz sljedećih predmeta. To su hrvatski jezik, prvi strani jezik, matematika, tjelesna i zdravstvena kultura, te konfesionalni vjeronauk, odnosno etika. Da bi se uvela orijentacija, potrebno je zapravo zahvatiti dva elementa. Prvo, neke škole ostaju škole rane orijentacije. Zadržavaju se jezična gimnazija, klasična gimnazija, prirodoslovno-matematička gimnazija i prirodoslovna gimnazija. U njima se učenik već nakon 8. razreda opredjeljuje za određeno područje, odnosno ulazi dublje u određeno područje. Opće gimnazije postaju gimnazije kasnije orijentacije. Ta kasnija orijentacija je, kao što sam rekao, na prelazu iz 2. u 3. razred. Ok, ta kasna orijentacija je zamišljena na sljedeći način. Ovo vam je postojeći plan, evo to je za one kolege iz gimnazija, što znam da zapravo ih to jako zanima. U postojećem planu nemate prostor za slobodne, za izbornost. Znači, nema prostora za izbornost. Imate jedan sat u 2. razredu, to je ovaj do 32, i imate, ovo je 5. ciklus, to su 3. i 4. razred zajedno, imate po 1 sat u 3. i 4. razredu. Znači, vi, Hrvatska, ne može osigurati bilo kakvu izbornost, odnosno orijentaciju. Stoga je potrebno osloboditi određeni broj sati. U redu. Kako se oslobađa određeni broj sati? To je bilo puno rasprava u reformi u vezi toga. Da bi osigurali orijentacijsku košaru, znači košaru iz koje se može osigurati izbornost, potrebno je sljedeće. Svi predmeti daju jedan svoj sat u orijentacijsku košaru. U redu. Svi predmeti daju jedan svoj sat. Recimo, ja kao psiholog, psihologija ima 2 sata u općoj gimnaziji. Daje svoj jedan sat u bazen izbornosti. Fizika, koja ima 2 sata, daje jedan sat u bazen izbornosti. Znači, ona ostaje na poučavanju 2-2-2-1. U redu. Međutim, taj jedan sat je u bazenu, u košari izbornosti, odnosno orijentacije. Osim onih 5 predmeta, ne daju 2 predmeta koja se poučavaju samo sa jednim satom. To su logika i politika i gospodarstvo. Jer da oni daju jedan, ne bi ih više ni bilo. Znači, oni ne daju. U redu. Na taj način daju li svi jednako? Ne daju. Najviše daje društveno-humanističko područje. Najviše daje društveno-humanističko područje. Najmanje daje STEM područje. U redu, najmanje daje STEM područje. E sada, na taj način se u tom 5. ciklusu otvorilo 14 sati izbornih. 14 sati. E sad, bilo je puno rasprave kako tih 14 sati, jer to je značajan broj. 14 sati to vam je otprilike 7 sati po tjednu u godini školovanja. U redu, to vam je kao da vam je jedan dan izborni od 5 dana u tjednu. E sad, kako pristupiti tih 14 sati njegovoj raspodjeli? Mi smo zapravo zauzeli sljedeći stav, da je dio 10 sati od tih 14 u orijentacijskom modulu, a 4 je na slobodnom izboru svakom pojedincu. Tih modula je 7. Ja ću ih sad ovdje samo kratko navesti. Tih modula je 7. Znači, bilo koji učenik opće gimnazije, ako se u 3. razredu orijentira ka STEM području, moći će birati između sljedećih modula. Prvi je tehnički ili inženjerski modul. Tu će pojačano učiti matematiku, fiziku i informatiku. Drugi je biomedicinski modul. Tu će imati jače učenje iz matematike, biologije, kemije i fizike. Treći je ekološki. Tu će jače učiti matematiku, biologiju, kemiju i geografiju. Ako pak odabere na 2. stranu, onda će učiti u jezično-humanističkom modulu 2. strani jezik, latinski jezik, povijest, filozofiju i jezični aspekt hrvatskog jezika dodatno. Ako se pak odluči za umjetnički modul, onda će učiti kreativno pisanje, književnost, dodatno glazbenu umjetnost, dodatno likovnu umjetnost, dodatno povijest, dodatno filozofiju. Ako se odluči za klasični društveni modul, onda će imati pojačano učenje iz povijesti, geografije, psihologije i sociologije i na kraju ako ode ka humanistici, onda će imati učenje iz povijesti, filozofije, likovne i glazbene umjetnosti, psihologije i sociologije. E sad, šta se s tim dobilo? Dobilo se da dijete, odnosno mlada osoba, dublje uči sve, ako ste me pratili. Međutim, dublje ulazi u tom 5. ciklusu u ono područje koje zapravo odgovara njihovom interesu i kasnijim visokoškolskim odabirima. Ono što se ovime otvorilo je da se informatika kao obvezni predmet, njezina satnica se 100% povećala u svim oblicima gimnazije, osim u prirodoslovno matematičkoj gimnaziji gdje već i sada ima svoju satnicu od 1. do 4. razreda. Također, u 2. razredu
gimnazije se uvodi sadržaj usmjeren životnim vještinama i obrazovnom i karijernom savjetovanju. To je upravo u onom trenutku prije odabira određenog modula. Na taj način gimnazija se odmiče od pukog akademskog profila ka životnom profilu. To je mali pomak, međutim taj pomak je važan, jer gimnazija je, ako hoćete, ne znam kakav je vaš dojam, vi koji radite u gimnazijama, ali gimnazija je sigurno najteži trenutak u obrazovnom putu bilo osobe. Nikada, ni prije, ni kasnije, osoba nije suočena sa besmislenim, oprostite, sveobuhvatnijim i intenzivnijim oblikom odgojno-obrazovnog rada. Vi kad dođete na fakultet, znate, ritam vam je sasvim drugačiji. U osnovnoj školi je ritam nešto blaži. Međutim, gimnazija je taj trenutak kad je to zapravo u potpunosti zapravo otklonjeno od života, ako hoćete. Dobro. Što se tiče rane orijentacije, ona se zadržava. Hrvatska nužno treba zadržati ranu orijentaciju. Još veći ulazak u dubinu u tom području i tu se također definiraju određeni moduli. E sad, ja, budući da kod vas nema osoba iz strukovnog obrazovanja, ja neću o tome sada govoriti da vas ne... ne samo ću... Ima. Super. Ja se baš nadam da nema, ali dobro. Ne zbog strukovnih škola, nego... Kratko ću, okej, okay. Nema problema. Okej. Okay. Dva su tu ključna elementa. Prvo je da se uvodi učenje na radu u sve oblike obrazovanja, u sve programe strukovne. Učenje na radu je vitalni dio strukovnog obrazovanja. Mora biti prisutno od prve godine nadalje. To učenje na radu može biti organizirano kod poslodavca, dakle kod obrtnika u firmama, ali može biti i u javnom sektoru. To se često zapravo zanemaruje. Može biti i u školama, ako hoćete. Međutim, ono na ovaj način može biti u kvalitetno opremljenim školskim radionicama. E sad, na radnom mjestu, na radu, učenici će ovisno o kvalifikacijama i ovisno o sektorima provoditi između 20 do 80% svojeg vremena. 80% će biti samo u dvogodišnjim, onim, znate, novine pišu svašta, samo u dvogodišnjim programima, onim programima koji su zapravo za stjecanje ove kratke prve kvalifikacije. U kvalifikaciji 4.2, to je četverogodišnji strukovni program. Tu je također jedna velika novina. Učenici se upisuju ne u pojedino zanimanje, nego u pojedini podsektor. Drugim riječima, učenik se upisuje u prvi razred računarstva. Ne tehničara za računarstvo ili mehatroničara, nego u prvi razred računarstva. U prva dva razreda ima opće obrazovni dio i ima sektorski dio. Taj sektorski dio su zapravo kompetencije koje su vezane za različita zanimanja u pojedinom podsektoru. Recimo u podsektoru turizam ili u podsektoru ugostiteljstvo, gdje imate kompetencije koje su važne i za konobara, i za, ako hoćete, ugostitelja, i za kuhara, i tako dalje. Kasnije, na početku petog ciklusa, on zapravo odabire svoje zanimanje. Na taj način je ciklus utjecaja na obrazovanje puno kraći, a i obrazovanje postaje fleksibilnije. Mladoj osobi to znači da mu dajete veću šansu da se zapravo prilagodi na fleksibilnom tržištu radne snage. Jer mu dajete širu, ne opće obrazovnu bazu, nego širu sektorsku bazu. On je elektrotehničar, znate. Međutim, za njegovo pojedino zanimanje, on će pojedino zanimanje dobiti u kraćem ciklusu. Taj peti ciklus, te dvije godine, oni su, kao što vidite, vezane uz izborne module i uz učenje temeljeno na radu. I vezane su uz projektni rad. Da osoba u toj periodu zapravo projektno osmisli nekakvo djelovanje. Znate, ne da bude kruto, nego da bude kroz područja učenja, to neki od vas koji će također ići van vidjet će, kroz područja učenja, kroz zapravo zahvaćanje jedinica učenja na sasvim drugačiji način. U trogodišnjem sektoru to nije tako, u trogodišnjem sektoru, strukovnim programima on se upisuje u pojedino zanimanje. To je drugačije i udio učenja na radu je puno veći. On je oko 50%, znači on je pola škole je zapravo na radnom mjestu, a pola je u školi. Dobro. Ovo bi sve trebalo odgovarati svima, neću reći kome, to ćete vi sami na kraju reći. Ono što sad vidim da hoću vam samo isto tako kratko reći, je vezano uz sam kurikulum. Znači, šta je taj kurikulum, odnosno kako će on izgledati. To prije svega želim reći zato što ćete se uskoro naći s tim. E sad, šta je taj kurikulum? Taj predmetni kurikulum, ali i područni, međupredmetni, ima svoju strukturu. Evo, možete je ovdje gledati. On kreće od nekog opisa, pa se iskazuju ciljevi nekog predmeta, pa onda domene i koncepti u pozadini tog predmeta, u osnovi tog predmeta, pa onda odgojno-obrazovni ishodi, pa povezanost sa drugim područjima, predmetima, pa učenje i poučavanje tog predmeta i na kraju vrednovanje. E sada, ja tu ne mistificiram šta to zapravo jest, ja ću vam krenuti od ovih koncepata. Što su ti koncepti? Pa ću vam reći to na sljedeći način. Koncepti su osnovni gradivni elementi pojedinog predmeta ili međupredmetne teme koje se provlače kroz cjelokupno školovanje.
drugim riječima, matematika zadržava jednu te istu strukturu od prvog razreda osnovne škole do 12. razreda škole. U redu. Ta jedinstvena struktura će spriječiti sljedeće. Spriječit će recimo da se povijest u Hrvatskoj dva puta kronološki uči. Jer za to nema nikakvog razloga. Mislim, nema, pazite, to je dosta ovak štetno za pojedinca. Mislim, pazite, ne, nije to, ne govorim da je štetno učiti dva puta, štetno je dva puta učiti isto. Pazite, vi učite, to je i malo razvojno specifično. Vi recimo učite na vrlo sličnom, imate, ovi se vole zezati, u srednjoj školi imaš tri bitke, ovdje imaš dvije bitke. Znate, vi učite recimo antiku, antiku učite sa 10 godina i antiku učite sa 15 godina. Znate, vaša apstraktna sposobnost je sasvim drugačija sa 10 godina, drugačija sa 15 godina. Ok, e ta zajednička struktura, ona se provlači dakle od prvog razreda osnovne škole do kraja srednje škole. Nju je moguće zamisliti na ovakav način, recimo, ako su to neke četiri jedinice, one su kroz godine učenja se razvijaju na sljedeći način. U trećoj godini učenja neka od njih može biti manje iskazana, a u četvrtoj godini učenja bilo kojeg predmeta neka nova se može pojaviti kako zapravo učenik napreduje i sam predmet napreduje kroz godine učenja i poučavanja. E sad, da vidite zapravo koje su one. Evo, za učiteljice razredne nastave. Za prirodu i društvo. To su sljedeće domene, da ne bi bilo mistifikacije. Recimo, to su domene za prirodu i društvo. Po prvi puta. Istraživačka pismenost, organiziranost svijeta oko nas, energija, promjene i odnosi i pojedinac i društvo. To je pet domena za sve četiri godine učenja. U redu. Ajde recimo koje je iz povijesti. Iz povijesti su domene sljedeće. Vrijeme i prostor, uzroci i posljedice, kontinuiteti i promjene, izvori istraživanje i interpretacije. U redu. Na taj način nemate dva puta kronološki pristup. Na osnovnoškolskoj razini skupina je zauzela kronološko-tematski pristup, a na srednjoškolskoj razini tematski pristup. Drugim riječima, povijest će se učiti na srednjoj školi dijakronično. Dijakronično, kroz temu. Znači, imate temu sloboda, rat, kriza. Ja se uvijek zezam da je ta povijest dosta ovako makabrična. Znate, oni sve samo govore rat, genocid i ovako dalje. Ne? Onda ja kažem, dajte neke druge primjere. Ja rekao, ko je? Oni pitaju ko je? Ja kažem, pa ima mir. Rekao, ima prosperitet, a ne kriza. Ne? Onda oni kažu, nije to zanimljivo. Ali dobro, barem je bolje ovako, znate. Sad, ako shvatite, znate, vrijeme i prostor, to je ono što je do sada bila povijest. Međutim, sada je ona i uzroci i posljedice, i kontinuiteti i promjene, i izvori istraživanja i interpretacije. U kemiji, to su tvari, promjene i procesi, energija i prirodoznanstveni pristup. U likovnoj umjetnosti, u likovnoj kulturi i umjetnosti, po prvi puta je izrađen kurikulum koji se odnosi i na kulturu i na umjetnost. Znate, i na osnovnu školu i na srednju školu. U oba dvije se zadržava ista struktura. To su stvaralaštvo i produktivnost, doživljaj i kritički stav i umjetnost u kontekstu. E sad, ono za što za vas može biti također vrlo zanimljivo, to je recimo informatika. Ne znam da li neko je informatičar. Tu su definirane sljedeće domene. E-društvo, komunikacija, suradnja i stvaranje, informacija i digitalna tehnologija, te po prvi puta računalno razmišljanje i programiranje od prvog razreda osnovne škole. Kod međupredmetnih tema, neki od domena su sljedeće. Primjena strategija učenja, kod učiti kako učiti. Znači, pazite, od prvog razreda nadalje. Primjena strategija učenja, upravljanje vlastitim učenjem, motivacija i emocije u učenju i stvaranje okružja učenja. Kod osobnog i socijalnog razvoja, to su ja, ja i drugi, i ja i društvo. Kod održivog razvoja, to su povezanost, djelovanje i dobrobit. A recimo one koje zanima poduzetništvo, to su misli poduzetnički, djeluj poduzetnički, financijska i ekonomska pismenost. Za svaku od ovih domena, skupine moraju učiniti sljedeće. Definirati odgojno-obrazovne ishode, odnosno očekivanja. Ona će vama biti također vidljiva. Ta očekivanja će omogućiti sljedeće. Da će Hrvatska po prvi puta moći, recimo, u bilo kojem elementu, bilo kojeg predmeta ili međupredmetne teme, imati jasan pregled što se, recimo, u domeni izvori informacije u povijesti očekuje kroz sve godine školovanja. To je ogromna prednost za vas kao nastavnike, ogromna je prednost za roditelje, za djecu. Ona će omogućiti sljedeće, to je da se u određenom predmetu vidi po prvi puta koja su sva ta očekivanja kroz cjelokupnu vertikalu. Ona će također trebati omogućiti i ovo, to je hibridno vrednovanje, a to je da ćete vi kao nastavnici moći povući ispitne zadatke temeljene na ishodima u vlastitim školama
primijeniti ih na vlastitim učenicima i dobiti povratnu informaciju gdje su vaši učenici u odnosu na druge, gdje su u određenoj domeni, gdje su u određenom kognitivnom funkcioniranju. Povratna informacija prema učeniku će biti puno bogatija, a vama bi trebalo omogućiti da se zapravo otkloni pritisak roditelja na ocjenu, otkloni pritisak ravnatelja, ako hoćete, na ocjenjivanje. Sljedeći koraci u reformi su ovi. Slijedi koordinacijski proces, to sve na neki način treba još uskladiti. Slijedi konzultacijski proces u koji je uključeno oko 250 osoba. Svaka stručna radna skupina je mogla imenovati 5 svojih kritičkih prijatelja. Potom slijedi stručna rasprava, te javna rasprava, tek onda prihvaćanje dokumenata. Što se tiče eksperimentalnog uvođenja u škole, predviđeno je da ukoliko bude političke volje, što ćemo tek vidjeti, ukoliko im bude političke volje, da se u sljedećoj školskoj godini, to je 16-17, eksperimentalno kurikulumi uvedu u određena godišta. To su prvi razred osnovne škole, treći razred osnovne škole, peti razred osnovne škole, sedmi razred samo 3 prirodoslovna predmeta, prvi razred gimnazija i strukovnih škola, te treći i četvrti razred samo društveno-humanistički predmeti, oni koji se javljaju samo pri kraju školovanja. U sljedećim konsekutivnim godinama uvodili bi se novi razredi, znači drugi, pa četvrti, šesti i tako dalje, pa onda u trećoj godini sedmi i treći srednje, u 19. i 20. osmi i četvrti srednje. Sa godinom pomaka, to je znači godina plus jedan, oni bi bili frontalno uvedeni u sve škole. Oni bi bili frontalno uvedeni u sve škole. Da bi se to osiguralo, potrebno je sljedeće. Potrebno je onaj drugi kvadrant, onaj drugi pravokutnik, stručno osposobljavanje nastavnika i odgojno-obrazovnih radnika, osmisliti na sljedeći način. Treba biti modularno. Ako nije modularno, toga neće biti ništa. Treba biti regionalno. Treba biti usmjereno na škole, ne na velike skupove ovakvog profila. I meni je, većini vas vjerojatno, ok, ovo slušati, međutim, od ovoga nećete imati puno vajde. Treba biti povezano sa umrežavanjem škola u određenoj regionalnoj sredini. Treba promijeniti dosadašnji način stručnog osposobljavanja, jer nije učinkovit. I na kraju, treba biti plaćeno i može biti plaćeno iz Europskog socijalnog fonda, bez davanja pojedinaca i škola. Osim toga, potrebno je uvesti hibridni model vrednovanja, nove oblike izvješćivanja o učeničkim postignućima i uvesti nacionalne ispite na razini ciklusa. Međutim, ti nacionalni ispiti nisu iz kemije, povijesti i tako dalje. Oni bi mogli biti iz građanskog odgoja i obrazovanja. Mogu biti, ako hoćete, iz određenih drugih elemenata, znači međupredmetnih tema, pismenosti koje više predmeta zajednički zahvaća. Radi se o reformi unutar reforme. I reći ću vam i zašto. Svi smo izabrani po javnom pozivu. I ja prvi. Radi se o pravoj kombinaciji dvije jednako vrijedne perspektive. Praktičarske i akademske. Do sad je akademska zajednica dominirala nad obrazovanjem. Ovo može propasti sutra. Ali neće se više reforme raditi na način na koji su se radile. Ne, ja mislim da se više neće bez glasa škola i baze zapravo reforme u Hrvatskoj provoditi. Plaća se po izvršenom zadatku i to ovisno o doprinosu. Samo ovisno dobro. Niko neće dobiti jednu kunu i nije dobio jednu kunu zato samo što sjedi u tamo. Članovi dogovorno određuju raspodjelu sredstava. Oni se sami moraju dogovoriti koliko će ko dobiti novaca. Rade u online okruženju, radi se o širokom konzultativnom procesu i nema miješanja politike. U ovom političkom trenutku, ja to sada moram reći, ne, potrebna je jasna i jednoznačna podrška cjelovite kurikularne reformi. Radi se o nacionalnom projektu. Ako bilo koja opcija, koalicija Hrvatska raste, domoljubna koalicija, Most i tako dalje, na bilo koji način takne integritet ovog cjelokupnog procesa, on će se prekinuti. Ako bilo tko na bilo koji način kaže skupina za povijest, skupina za likovnu kulturu, za učiti kako učiti, ekspertna radna skupina, nije legitimna, ovaj proces će prestati. Politika mora shvatiti da ne smije se miješati u procese poput ovoga. Ona se do sada nije miješala i ne bi se trebala ni dalje miješati. Ako ne bude ove podrške, i to vrlo brzo, znate, u sljedećih 15 do 20 dana, cijeli ovaj proces će se usporiti i neće se moći odvesti ovom dinamikom. Vi da biste 16. i 17. uveli to eksperimentalno, mi sada svi ovdje u ovoj prostoriji trebamo otrčati na tamo na trg, znate, i početi kopati ovaj trg i stavljati nove ploče. Da bi se to moglo izvesti. Ako toga nemo, cijeli kupni proces se usporava. Odgoj i obrazovanje su predugo zanemarivani na ovoj prostoru. Predugo su pod politikantskom kapom. Znači, to treba uvelike i pod hitno prestati. Naši principi bilo koje vlasti su sljedeći. Samo rad, posvećenost promjeni, stručnost kao jedini i temeljni kriterij, neovisnost od interesnih skupina, tu uključujem i udžbeničke lobije, informatičke lobije, pedagoške lobije, psihološke, kakve god hoćete, ne?
nepristajanje na političke pritiske i poštovanje vas. Ta cjelovita kurikularna reforma je sljedeća. Ona je nastavak svega dobroga. U hrvatskom obrazovanju ima dobrih stvari, to je dobro obrazovanje. Ono nije loše, nije nekmoli katastrofalno, nije ni loše, to je dobro obrazovanje. Međutim, to je zakržljalo obrazovanje. To je obrazovanje koje nevoljko se mijenja, nije spremno na promjenu. Ona je nastavak toga dobroga u tom obrazovanju. Ona je, kao što ste vidjeli, brojne nove perspektive. Ona je i napredak, ona je ideja napretka. Ona je ideja nade neke, nade da može biti nešto barem bolje. Ona je i najbolji lijek protiv različitih stvari. Ja sam neke od njih rekao, reći ću ih ovdje ponovno i svaki put ću ih reći. Ona je najbolji lijek protiv ovoga, znate, tržišta, rada i obrazovanja, neusklađenosti, protiv matematičke nepismenosti, čitalačke nepismenosti, nekreativnosti, neslobode. Ali ona je najbolji lijek i protiv totalitarnih režima i totalitarnih sustava, poput fašizma, totalitarnog komunizma, neoustaštva koje je u Hrvatskoj prisutno. Ali ona je prije svega sljedeće, ona je iskren i pošten pokušaj boljega. Kad pomislite na ovo društvo, nešto je ono moglo biti prije 25 godina ili prije 50 godina. Nešto je moglo biti 2015. Nešto je moglo biti 8.11., 7.11. i 9.11. kad su ljudi, znate, dijelili karte. Nego što može biti za 10 godina, sljedeće godine, za 15 godina? Sjetite se sljedećega. Kad ovo sve prestane, kad se ljudi umore, kada u novinama pročitate da je cjelovita kurikularna reforma stala ili da je uspjela, kada netko oholo i nepametno kaže dosta je i svijet počinje od mene, sjetite se sljedećega. Hrvatska je škola takva da potiče učenje na pamet. Idealna je za biflante, a sve potiče da se pokoravaju autoritetima. Školski su programi krivi što se mladi ne mogu zaposliti. Sjetite se toga. I sjetite se da je to rekao Stjepan Radić 1904. godine. Sjetite se i ovoga. Kolika je vrijednost broja korijen iz 28 podijeljeno sa 3 zaokruženo na 3 decimale? Toga oni koji su gledali znaju. 12.000 učenika maturanata, 12.000 njih, ne može ovo riješiti. Nakon 1510 sati matematike. Sjetite se i ovoga. U sustavu jednadžbi x jednako 2y plus 4, y jednako 2x plus 7, izračunaj nepoznanicu x. Točno može riješiti pola pristupnika. 13% ne pokušava odgovoriti. 65% oni koji netočno rješavaju upisuju fakultete. Od onih koji su iz perjanica hrvatskog odgojno-obrazovnog sustava, općih gimnazija, njih četvrtina, oni koji idu na osnovnu razinu matematike, ne zna riješiti na ovo pitanje odgovor. Sjetite se i ovoga, jer ovo je vrlo važno. Ono je važno za život mladih osoba sa 18 godina, bez obzira na ideološko opredjeljenje svakoga od nas. Navedite dvije mjere koje smanjuju rizik oboljevanja od spolno prenosivih bolesti. Sa 18 godina to je vrlo važno znanje. Važnije je možda čak niti od sustava jednadžbi, odnosno nejednadžbi, ili korijena iz 28 podijeljeno s 3, jer je dio svakodnevnog života tih mladih osoba. Kada pitate da nabroje dvije mjere koje smanjuju rizik oboljevanja, ovo zna niti trećina hrvatskih gimnazijalaca, odnosno srednjoškolaca. Niti polovina gimnazijalaca ne zna odgovor na ovo pitanje. Nema spolnih razlika. Sjetite se i ovoga. Dijete mi uzima instrukcije iz tjelesnog. Moram odmah reći da ona nije tjelesno hendikepirana. Bavi se tenisom, ali su zahtjevi u školi tako postavljeni da ne uspijeva to savladati. Prvi susret sa srednjom školom je bio s ocjenama 1, 1 i 2 iz tjelesnog, što je bilo jako nemotivirajuće. To je strašno pogađalo, ambiciozna je. Nije joj svejedno koju ocjenu dobije iz tjelesnog. Treba joj pomoć raditi zvijezdu, vježbe na parteru koje ne uspijeva savladati, sportsku gimnastiku i to vježba na instrukcijama. U osnovnoj je imala 5 iz tjelesnog. Ne misli biti sportaš i rekla bih da je normalna osoba. Sjetite se i ovoga. Čujte kolega, mnogo bi ja to drugačije napravio i posložio. Ali nažalost ja sam vam ovisan o politici. Kako vanjskoj, prvo nacionalnoj, tako ovoj sitnoj, lokalnoj, tako i onoj unutar zbornica. Znate, mene netko treba izabrati. Ako vam nisu dovoljne brojke, ako vam nisu dovoljne riječi, meni je super drago da je skup na, u hotelu Dubrovnik, na trgu Bana Jelačića. Sjetite se i ovoga. Ovo je tu snimano. Hrvatska to treba. 100%. 100%. To Hrvatskoj sigurno treba. Sad, to nije savršeno. Tu ima brojnih nedostataka. Ima brojnih problema, znate. Mi radimo sa 400 ljudi, radimo u teškom okruženju, društvenom, političkom i tako dalje. To nije ni po čemu savršeno. To je iskreno i to je pošteno. To je iskren i pošten pokušaj boljega. Ali Hrvatskoj to treba. Hrvatska to može. Ima i novce za to. Ona ima novce za to. Hrvatska to i želi. Ja to vidim, ako hoćete, gdje god da krenem. Znam da mnogi ljudi govore ovako pa onako. Na ovim prostorima je obično iskaz da će ti iza leđa svatko reći ono što ti u lice nikada rekao ne bi. Ali ja mislim da Hrvatska to zapravo želi.
Mislim čak da čak mislim sada da Hrvatska to i zna. Čak mislim da i Hrvatska to zna. I ako nešto mogu na kraju ovog mog oduljetog govora reći, da Hrvatska to treba, Hrvatska to može, Hrvatska to želi, Hrvatska to zna i premda se to danas to ne čini tako, ili u političkim vijestima se možda tako to ne čini, ili u društvenim vijestima, u osnovnim životima se to tako ne čini, ali Hrvatska će u tome sigurno uspjeti. Sigurno će u tome Hrvatska uspjeti. Hvala vam. Evo, ja sad vama ostavljam prostor da pitate. Pitajte što god želite. Pa evo, možemo ostaviti prostor za par pitanja, a onda pod pauzom za kavu pretpostavljam da će nam se gospodin Jokić pridružiti, pa ga možete dodatno pitati ako nešto imate. To, što bi rekli Englezi, good luck. Dobar dan, poštovanje svima. Ja sam Alfreda Petani Grafina, ravnateljica osnovne glazbene škole Pakrac. Pa sad me zanima u ovoj reformi, ja vidim da na srednjoškolskom da je predviđeno. Međutim, za osnovne glazbene škole i umjetničke osnovne škole, tim više što smo mi šestogodišnja škola. Kako je predviđeno za osnovne glazbene škole, a kažem to u kontekstu toga što to nisu ni obavezne škole. Hvala. Apsolutno. Što više dajemo se na značaju, ne samo o glazbenom, nego se predviđa umjetničko obrazovanje. Znači, dugoročno Hrvatska predviđa i neke druge elemente u drugim umjetničkim djelatnostima za takve škole, koje bile usmjerene recimo likovnom izričaju, filmskom izričaju, dizajnu, vizualnim umjetnostima, novim medijima itd. Znači, apsolutno se ne trebate bojati za taj dio sektora. On ostaje, mi smo zauzeli stav da je on zapravo na neki način ne ukras, nego zbilja jedna dobra karakteristika hrvatskog uopće sustava odgoja i obrazovanja. Naime, zanima je koji je meritum stvari, tko izrađuje hibridne testove i na temelju čega. Ako sam dobro shvatila, ono što bi mi u tim hibridnim testovima trebali provjeravati su njihova znanja i vještine. Obzirom da konkretno se moj predmet poučava na jedan posve drugačiji način, znači li to da i mi sami moramo mijenjati način poučavanja te djece? Upravo je suprotno tu ideja. Znači, ideja je, prvo, ne znam da li na gimnazijskoj razini, da li je to tako, na osnovnoškolskoj razini mogu odgovorno tvrditi. Znači, puno nastavnika koristi, recimo, ispitne zadatke od izdavača. Ti ispitni zadaci, listići i tako dalje, vrlo su dvojbene bilo kakve metrijske kvalitete, u smislu šta oni uopće mjere, kako mjere, koja je njihova kvaliteta, točnost i tako dalje. Nama ideja u cjelokupnoj reformi, kao što ste mogli vidjeti, znam da je ovo sve brzo u tom smislu, je upravo potaknuti ove više razine mišljenja. Znači, odmaknuti se od ovog dominantnog činjeničnog usvajanja činjenica i zapravo reprodukcije istih. Toga ni ovo ispitivanje nije smišljeno tako da zapravo ispituje reprodukciju. I nije smišljeno, ja sam shvatio vaše pitanje, nije smišljeno tako da zapravo negativno djeluje na proces poučavanja, da vi zapravo pripremate za test. Upravo suprotno, budući da ste vi ti koji ćete biti vlasnici trenutka kada će se on primjenjivati. Znači, to neće biti trenutak u godini, znate, 13.3. pa sad svi učenici hrvatskog jezika u gimnazijama i srednjim školama idu na ispit. To nije to, ne. Upravo suprotno. Vi sa svojim učenicima, kada obradite određenu cjelinu, kada dođete do nekakvog kraja, moći ćete i bit ćete u situaciji da povučete te ispite. A ispite ćete, kao što možete vidjeti ovdje, oni će biti napravljeni od autora zadataka na osnovu ishoda, na osnovu razrade ishoda i na osnovu opisa izvedbe svakog od ishoda u pojedinom predmetu. Jer vaši kolege, to također nisam stigao reći, nadao sam se da će se moći priključiti na internet pa da vam pokažem, njihov zadatak je u hrvatskom jeziku odrediti određeni, ili bilo kojem drugom predmetu, određeni broj ishoda u pojedinoj domeni. Ok, određeni broj ishoda. Napisati razradu tog ishoda i napisati, odnosno opisati izvedbu usvojenosti tog ishoda za pojedinog učenika na 4 razine, zadovoljavajućoj, dobroj, vrlo dobroj i iznimnoj. Znači, vi ćete u toj situaciji biti, ne bi trebalo doći do toga da zapravo učite za test. To želimo zapravo izbjeći.